Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Slova do krova. Kao što i sami primjećujete, dobrih govornika nema mnogo. No postoji jedna oaza gdje mladi ljudi razvijaju svoje govorničke vještine. S nama je ravnateljica govorničke škole Ivo Škarić, doktorica znanosti Gordana Varošanec Škarić, redovita profesorica na odsjeku za fonetiku na Filozofskom fakultetu. Dobar dan i dobro nam došli, profesorice Dobar Škarić. Dan vama i vašim gledateljima Hrvatske televizije. Kao što znamo, ova govornička škola nosi ime svog utemeljitelja, profesora Ive Škarića. On je doista zaslužan za promicanje retorike u Hrvatskoj. I možemo slobodno reći da je ovaj projekt njegovo životno djelo. Recite, kada je nastala ideja za ovom govorničkom školom? Pa kao što znate, upravo slavimo 20. obljetnicu govorničke škole, a kako se ona održava dva puta godišnje, to znači da je prošlo već 20 godina. To je bilo 1992. kad se održala prva govornička škola u Malome Lošinju, vrijeme domovinskog rata. I dakako da je to bio možda u tom trenutku i najpotrebniji alat mladim ljudima za bolje sutra, za demokratizaciju, jer znate i sami da taj alat bolje govori od oružja. A moram reći da je to bilo jako i dobra ideja, jer su se skupila djeca iz cijele Hrvatske, iz onih gradova koji su možda... Već prve godine, tako je, iz cijele djeca. Hrvatske. I to je zapravo prava vrijednost govorničke škole. Išlo je to tada s Ministarstvom prosvjete, koje je bilo odvojeno od današnjeg Ministarstva znanosti, a danas smo naravno i u suorganizatorstvu Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa i Hrvatsko filološko društvo. Naravno da je ideja bila puno prije te 92. To je ipak, što se reka, kruna profesorovoga rada. Tada su se stvorili uvjeti da ona započne, jer on je bio predavač govorništva već od 70. godina 20. stoljeća. I stvorilo se idealno vrijeme. Tako pa predlažem da pogledamo jedan prilog iz tog vremena. Dragi gledatelji, pogledajmo iz 93. jedan isječak intervjua s profesorom Škarićem. Pa pogledajmo. Autor programa govorničke škole, profesor dr. Ivo Škarić. Govor je, rekao ste, tako naše, tako čovječje područje. Pa zašto tek sada retorika u nas? Retorika dolazi s demokracijom, slobodom, a u ekonomiji sa tržištem, sa slobodnim tržištem. Naime, retorika i nije ništa drugo nego razmjena. To je jedna vrsta razmjena kao što je i tržište razmjena. Ona je i natjecanja. U retorici postoji mogućnost ili medij sukobljavanja koje su isto tako neizbježna među ljudima. Retorika istražuje istinu. Dakle, sva ona sukobljavanja koja bi mogla biti grubljim, težim, ranjivijim sredstvima, može se izvesti preko riječi. Ljudi vole pregovore, dogovore, razgovore, uzuglašavanje mišljenja, ne natjecanje strijelom, kamenom, puškom. Bitke se sve više dobivaju riječima. Da, kako to bi trebao biti smisao demokracije? To su i predizborna natjecanja, to su parlamentarna natjecanja, pa ako hoćete i traženje istine u sudu, o krivnji ili nevinosti. Samo riječima se dolazi i ono što riječu se može spoznati kao istina. To je načelo takozvane ljudske istine. Evo, vidjeli smo jedan dio razgovora naše drage Jasmine Nikić i profesora Škarića. S velikim entuzijazmom govore dakle, u to vrijeme. Pa, profesorica Nikić je jedna od prvih i suradnica profesora Škarića u govorničkoj školi. Ona je bila dugogodišnja voditeljica voditeljstva, dakle te posebne sekcije na govorničkoj školi. Vidjela sam u ovim prizorima kamen. Znači, i on se na neki način kleše poput riječi. A ja bih tu citirala i samoga profesora Škarića koji je rekao je da je govor, odnosno sjećanje, jednako tako tvrd materijal kao i kamen i bronca, jer on čuva sjećanja. Mm-hmm. Tako danas se zove ovaj film, se Čovjek kleše i kameni riječi. Tako je, pa je jedna od prvih zapravo, kad smo i radili dramatizacije na govorničkoj školi, to je bio Evgenij Kumičić, da se ne zaboravi
Što se i kako se govorilo u Hrvatskome saboru, a možda bi to mogla biti pouka i današnjim govornicima. Imate pravo, da. Recite, koje je pravo doba za učenje retorike? Pa, vaše pitanje jest na mjestu. Doista, koje je to pravo vrijeme? Ako bi se pogledalo na tradiciju, onda je to nekako logično onoga latinskoga trivijuma. Jer kao što smo rekli, govorništvo doista počinje s razvojem demokratizacije. Ono traje već evo 2500 godina. Latinski trivij, to je bilo upravo to dodatna naobrazba recimo današnje gimnazije. Pa i znači osnovna škola je prerano. Gledajte, ja se tu uvijek sjetim jednog našeg, neću reći suvremenika, ali recimo Johana Wolfganga Goethea, koji je rođen u Frankfurtu na Majni i prije nego je krenuo na svoju naobrazbu u Leipzig, koji ga je u intelektualnom smislu oblikovao, rekao je, možete si zamisliti kakva je to bila naobrazba u Frankfurtu kad nisam imao niti gramatike, niti retorike. I on je poslije to morao nadoknađivati kao pravi intelektualac. Pa ja bih rekla da ono što je njemu bilo u intelektualnom smislu susret sa Lessingom i razlikovanjem govornih umijeća od drugih umijeća, da je to zasigurno i nama danas i srednjoškolcima taj susret s retorikom. Nažalost, ne govori se i ne radi se u mnogo škola, više u nekoliko gimnazija. Pa naravno, to su uvijek vrsne škole, ali dakako da je to danas manjak i da se jako puno govori i o građanskom odgoju, a da se pri tome zaboravlja da bi tu retorika trebala naći u svoje mjesto. Što se uči u govorničkoj školi? Koje su sve vrste govorničke zastupljene? Pa mogla bih reći da se prije prvenstveno u govorničkoj školi uči misliti. Kako oblikovati svoju misao? Uči se dakako ono što je naša osnovica, govor, kompozicija govora, profiliranje publike. Ali najvažnije je upravo to, odrediti sud, glavni sud, o čemu će tvoj govor značiti, koji se ti publici obraćaš. I to razlikovanje, primjerice, sudova od očitosti. To je već, recimo, na drugome stupnju, kad se nekakvi složenije vrste argumentacije uče, primjerice, Tulminova argumentacija, kad se uvode već polako i pregovori, ove složenije vrste. Dakle, ide se sve prema složenijim, budući da je govornička škola zamišljena u 4 stupnja, a 5. stupanj je još onaj stupanj usavršavanja. Znači, uče se sve retoričke vrste, razgovorne, pregovori, debata, primjerice, intervju. To sam primijetila, da je govor u parlamentu jedan od predmeta. Kako je moguće da je to djeci zanimljivo? Znači, tu isto uče, jel? Evo ga, to kad ste spomenuli govor u parlamentu, to je ipak za 4. stupanj. Aha. Znači, do tada su se stekle sve predispozicije. Naučilo se argumentirati, razlikovati eristika, znači pogreška je u argumentaciji, lažna argumentacija, da se učenici nauče obraniti zapravo od napada, ali da znaju na retorički, govornički način na njih i odgovoriti. A imaju već dovoljno znanja da se upoznaju sa ovom složenom vrstom. Zašto? Pa to im je za život važno. Tako je. Znate, jer govor u parlamentu, s jedne strane uče i ove tehničke stvari, razlikovanje primjerice odbora od klubova zastupnika, ali i od toga koja je uloga predsjednika, koja je uloga zastupnika, uče vrste, kao znači, što su postavljanje, postavljanje pita, formulacija amandmana, točka dnevnog reda, uče se i neke proksemičke zakonitosti, a naravno i bonton. Pa se oni jako vesele kad vide da sve ono što su oni naučili vide i u pogreškama u govoru našeg parlamenta. A koliko uspijevate raditi i na ispravljanju onda i govora, naglasaka, glasa? Pa dakako, evo i vi ste spomenuli upravo to, ortofonija, njega glasa, kultura glasa, izgovora. Pa ako gledate i Cicerona Quintiliana, prvo stoljeće prije naše ere, prvo stoljeće naše ere, i oni su već tada o tome govorili. Tako. A nekmo li danas u medijsko vrijeme, jer ja bih rekla da je ovo današnje vrijeme prije svega vrijeme usmene predaje. Tako je, pa možda baš zbog medija. I zbog toga, da. Prema tome koliko se nauči? Nauči se u ovom dijelu slobodnih aktivnosti, izbornih aktivnosti, mogu izabrati, pa ja mogu reći da su i mnogi novinari današnji, a neki su čak školu. I bili voditelji vijesti koji su upravo i na govorničkoj školi prvi put ispravljali glasovu kvalitetu, primjerice nosnost, ortopiju. Znači u 4 stupnja se dosta toga može učiniti. I recite i na kraju svake škole, onda se zapravo radi jedan javni nastup.
Tako je, to je vrhunac škole, mm-hmm. javni nastup gdje učenici se natječu i natječu se znači u ovoj glavnoj vrsti, a to je govor, zatim mm-hmm. u ovim razgovorima kao što je debata, mm-hmm. afirmacijska i negacijska strana se natječu, mm-hmm. ali i u ovim posebnim govornim vrstama kao što je scenski govor i recitacija. Recitacije. Pa predlažem da pogledamo, evo još jedan prilog. Slažem Pogledajmo. Se. Počinje nastup 35. govorničke škole Ivo Škarić. Ja sam Matea Vidulić, polaznica prvog stupnja 35. govorničke škole Ivo Svoju Škarić. Svoju tezu sagledat ću sa dva stajališta. Sa stajališta Ustava i sa ekonomskog stajališta. Ja tvrdim da čovjek nije uzrokovao globalno zatopljenje. I od tad se broj prometnih nesreća smanjio za 11% i vozači provjereno voze opreznije. Ja se već 3 dana molim za ove na podu, ali oni nikako da se očiste. Oni pokazuju izvjesnu dozu ignorancije koja nas može odvesti samo u krivom smjeru. Da sažmem, smatram da će ulazak u Europsku uniju pogoršati stanje hrvatske poljoprivrede. Tako i društvenjaci trebaju imati pravo pojačano učiti društvene predmete. Poziv na hrabrost da se propituje sve bez obzira koliko se to činilo zdravorazumskim. Upalimo svjetla u kući iluzija, jer između obične i pobožne laži nema ama baš nikakve razlike. Hvala. Ovaj put bjelolazička ljepotica nije nas dočekala u bijelom ruhu. No, čaroliju zimskog ugođaja prenijet će nam naši recitatori. Stihove o snijegu. A vječne su mu zvijezde klicale kad dizo se u kristalne visine. U Venuše davno ruže i mirisni jorgovani. U Venuše karanfili. Ne budite je. Svaka miso boli. A kroz dan, kroz grad, moji koraci crtaju i potežu i vuku duge pravce. Evo, vidjeli smo mnogo nastupa. Recite onda, od svih njih izabere se jedan najbolji. Najbolji govornik, jel? Dakako, dakako. Mm-hmm. Naravno, ovdje smo vidjeli samo male dijelove mm-hmm. govora. Pa govor prije svega mora biti kompozicijski jako dobar. Mm-hmm. Ali ne zaboravimo, mjerilo dobroga govora jest publika. Mm-hmm. I na govorničkoj školi natječu se samo govori u uvjeravajućoj strategiji, a koji put je dopušteno i u argumentativnoj mm-hmm. strategiji. Dok primjerice, uzbuđujući, nikada mi ga jako volimo, pogotovo u nekim mm-hmm. političkim vrućim pitanjima. Primjerice, kad je general Gotovina osuđen, onda smo dopustili i te uzbuđujuće govore, ali su oni išli izvan konkurencije. Mm-hmm. Pogodite zašto? Mm-hmm. Svi bi glasali za takav govor. Da, da, da. Ipak a on kompozicijski, tako je, on ide izrazito na patos mm-hmm. ovdje. Ne idete samo na patos. Ali, znači, publika, to je djeca govorničke škole, glasaju. A u slučaju da se žiri, odnosno izvoditelji, ne slažu s time, onda se dodjeljuje i posebna mm-hmm. nagrada povjerenstva da. U tom slučaju. I to se zna da nije glavna nagrada. Glavna nagrada je nagrada publike. Nagrada publike. Da. Evo i naša publika ima pitanje za vas. Izvolite, dobar dan, postavite pitanje. Čujemo se? Izvolite. Mhm, čujemo vas. Gospođo, ja bih molila vašu govornicu slušanju. Recite, imate pitanje? Kako lijepo govori, mm-hmm. neka pouči naše parlamentarce. Kada oni diskutiraju u parlamentu, u jednoj običnoj rečenici mm-hmm. ponove 5 puta istu riječ. Mm-hmm. Vi biste voljeli da ih ipak se malo i češće pouči kako govoriti. Hvala lijepa. Ja se slažem, ali to je stvar zastupnika. Da, mi za sada učimo naravno djecu, ali ja moram reći da neka djeca govorničke škole koje su i pohađala, da su danas profesionalni političari. Mm-hmm. Evo, primjerice Andreja Vodanović je mm-hmm. dobila posao u Brislu. Ja im čestitam. Prema tome, sasvim sigurno će se ta kvaliteta vidjeti u budućnosti tako sve je, više. U treninzima. Evo još jedno pitanje. Izvolite, postavite pitanje. Dan. Dobar dan. Čujemo se. Čujemo se, jako dobro. Imam ovako. Meni je jako žao da riječi, odnosno glagol govoriti, mm-hmm. sve više nestaje iz hrvatskog
i svi samo pričaju. Pričaju, da, to smo već da komentirali, dobro, nažalost, da, na, najviše. Nisam čuo, uh-huh. Ali i, i isto tako pridjev poseban, jel? To je ovaj isto tako nešto što se ovaj i osim toga naprosto. Zašto naprosto, a ne jednostavno? Uh-huh. Naprosto sve više i više uzima maha, uh-huh, na uštrb jednostavno. Dobro, hvala, evo, hvala lijepa, evo na vašim sugestijama. Dakle, evo, gledatelji uvijek imaju... Da, da, pa naravno pravo. Gledatelji imaju pravo biti osjetljivi, uh-huh, na govor, pogotovo i u mediju, jer je danas, uh-huh, to svima čujno. Ja bih rekla ipak da je to stvari jezične kompetencije, zato smo i rekli da je upravo to možda doba rano dovoljno za se uči govor. Jer i Goethe, uh-huh, isto, uh-huh, jako razlikao, primjerice, jezik i govor. I sa mnom recite ovako ukratko, dakle, u nešto manje od 2 tjedna, da, bliži se 40. govornička škola. Kako, dakle, se djeca mogu prijaviti? Pa mogu se prijaviti na stranicu web www, ja mogu to pa pročitati, ne morate čak, ne, i dovoljno na govornička škola. Aplikaciju, naravno, potrebno je suglasnost ravnatelja i roditelja, potpisi su nužni za tu školu. Aha, roditelji moraju dati suglasnost. Moraju i roditelji i ravnatelji, uh-huh, škola. Uh-huh. Dakle, djeca se mogu slobodno prijaviti, imaju još vremena. Ima, naravno, evo, ima 20. počinje, uh-huh, u Dugoj Uvali govornička škola. Možda što biste nam još rekli za koja sva zanimanja je potrebno, evo, pa evo, završiti barem mali ovako, da, dvotjedni. Zapravo, koliko dana traje škola? Škola traje punih 8 dana. Punih 8, uh-huh, 8 dana, od ranoga jutra, od 7:30 do navečer, do 22, uh-huh, sata, dok traju programi. Jedina mala pauza je za objed, uh-huh, i za zajutrak. Evo. Uh-huh. I uči, znači, se mnogo toga. Za sva govornička, uh-huh, zanimanja. Uh-huh. Za poslovni svijet, jer spomenula sam pregovore, sastanke, sjećate se, za umjetnička zanimanja, za medijska, spektrum, dakako, zanimanja, doista, da, od voditelja, novinara, pravna zanimanja. A mnogi, uh-huh, studenti na PMF-u kažu da im je upravo pomogla govornička škola. Prema, uh-huh, tome, ja mislim da je logika u svim zanimanjima danas nužna uz govorno izražavanje. Tako je. Profesorice Škarić, najljepša vam hvala na gostovanju. Mi smo tu još mnogo toga mogli spomenuti, i prigodni govor i retoričke figure. Prigode, i voditeljstvo, jel tako? Dakle, da, mnogo toga, i pozivamo mlade da se jave u što većem broju. I vas, dragi gledatelji, pozdravljam. Hvala vam na pitanjima. Idući puta, dakle, vidimo se utorak, a sutra je s vama Matko Bušelić u drugoj strani medalje. Doviđenja.